kontaktu sam svakodnevno sa udrugama proisteklima iz Domovinskog rata. Upoznat sam sa njihovom održanom preskonferencijom i sa onim što su najavili. Želim vrlo jasno ukazati na nekoliko činjenica. Prije svega, razumijevanje za rješavanje onih pitanja koji su se u proteklih nekoliko dana provlačili kroz hrvatski medijski prostor, a vezani su za intenziviranje procesa procesuiranja počinitelja teških kaznenih djela ratnog zločina. Ova Vlada i svi mi, članice i članovi Vlade, apsolutno smo za to i činimo iznimne napore kako bismo intenzivirali posebno nadležna tijela. Nažalost, 27 godina sporog postupanja, ova Vlada je upravo pokrenula čitav niz aktivnosti prije nekoliko mjeseci na tom tragu kako bi procesuirali najodgovornije za teška kaznena djela ratnog zločina, posebno na području Vukovara. Ja vrlo jasno kažem i pozivam udruge proistekle iz Domovinskog rata i gospodina Penavu da se ova pitanja i sva pitanja rješavaju u uredu i u zato predviđenim prostorima i sa zato nadležnim tijelima. I stoga ih pozivamo da dođu u Ministarstvo hrvatskih branitelja i u sva druga tijela Republike Hrvatske u cilju pronalaženja rješenja i konkretnog prepoznavanja bitnih područja koja su ovdje ovih dana aktualna. S druge strane, braniteljske udruge da također traže tematsku sjednicu vezanu uz gospodina Pupovca. Dobro, braniteljske udruge traže tematsku sjednicu, o tome će odlučiti Hrvatski sabor, odnosno nadležna tijela u Hrvatskom saboru. Mislite li da je to potrebno? Ja smatram da to nije potrebno, ali naglašavam, o tome će odlučiti nadležna tijela u Hrvatskom saboru.